neka se članovi ne ljute, mislim da ćemo vrlo brzo potpisati kolektivni ugovor na zadovoljstvo svih. Hvala. Rekao da smo na istim stajalištima kao i sindikati javnih službi, čekamo vladine mjere da vidimo što će donijeti vladine mjere, bit ćemo pametnije posle toga i nastavit ćemo pregovore idući tjedan. I nadamo se, kao što je kolega rekao, brzom zaključenju ove priče. Ako ne bi mučili i vas, i nas, i sve ostalo. Ne znam što mi je jasno. Pa, svačam je što nije jasno. Naime, radi se o tome da je ovo deveti sastanak i to se malo, eto, produžilo svejedno. I mislim da ćemo vrlo brzo doći, kao što sam rekao, do zajedničkog rješenja na zadovoljstvo naših članova. Službama ponude vlade ste čuli, to je 2% u drugom dijelu godine. Sindikati javne službe imaju malo ambiciozni rast u ovoj godini. Vlada je rekla, primila je to na znanje i dogovorili smo se da ćemo drugi tjedan nastaviti rast. Ovisno, znači, očitovanje vlade na zahtjeve sindikata javne službe.